U francuskom paviljonu studentskog centra u Zagrebu otvorena je izložba fotografija pod nazivom Bilješke svjetlom autora Fra Ante Vučkovića. Kako je sam rekao, njegovo bavljenje fotografijom seže daleko u prošlost, a ovo je njegova prva izložba. Meni je fotografija neka vrsta odmaka od posla i hobi u koji mi donosi sposobnost da svijet promatram drukčije, da ne prođem pored svijeta ne opažajući ono što stoji, posebice ljepotu. Ja, kako da kažem, odmaram se tako da pronalazim u malome primjerice strukture, ljepotu, ono što se inače ne vidi, ili da u pejzažima pronađem ljepotu tog trenutka, svjetla, izgleda godišnjih doba. I kad god mi se pruži prigoda da opažam ljudska lica. Fotografije na izložbi podijeljene su u tri skupine, svijet u malom, pejzaži i ljudska lica. Ali temeljna ideja je ta da u podnožju stoji isti stvoritelj. Ovu izložbu treba zahvaliti Marceli koja je na sebe uzela cijeli trud organiziranja i onako dogovora oko izbora fotografija. I naravno da sam ja fasciniran prostorom francuskog paviljona koji je sad ispunjen fotografijama koje ja nikada nisam vidio u ovom formatu do današnjeg dana, tako da sam ja još uvijek zatečen kako to izgleda drugčije nakon novog velikog rada i tu je bilo puno ljudi uključeno. Meni je naravno ovo jedan veliki dar. Ja ne mogu reći da sam ja htio i planirao ovo jer nisam uopće imao predodžbu da je tako nešto moguće, ali sad kad je došlo ja osjećam da mi je poklonjeno nešto što je puno veće od onoga što bi ja mogao povezati sa svojim hobijem fotografiranja. Izložba će biti otvorena sve do 27. listopada. Ovaj događaj održava se uz pomoć organizacije studenata Cetinske krajine, Studentskog centra u Zagrebu i Sveučilišta u Zagrebu.